Katolički školski centar u Sarajevu Sveti Josip postoji već 24 godine i najstariji u Bosni i Hercegovini. Osnovala ga je Vrbosanska nadbiskupija u suradnji sa časnim sestrama Kćeri Božje ljubavi. Danas pri tom centru djeluju osnovne dvije srednje škole, medicinska i opća realna gimnazija, te internat namjenjen za učenike koji dolaze izvan kantona Sarajevo. Naš centar ima tri škole, osnovnu školu sa 1130 učenika, srednju medicinsku školu sa 240 učenika i opću realnu gimnaziju također sa 240 učenika. Imamo također i internat u koji su smješteni učenici koji dolaze iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Uglavnom su najveći dio njih je iz srednje Bosne i trenutno ih u internatu ima 115. Naši kapaciteti su poprilično popunjeni i Bogu hvala, učenika ne nedostaje, pogotovo u našoj osnovnoj školi. Mi svake godine upišemo po 6 odjela, tako da nam se često dogodi da ne možemo primiti sve one koji bi željeli upisati ovu školu. Naš zaštitnik je Sveti Josip jer je on doista jedna paradigma, jedan primjer kako je prihvaćajući s ljubavlju odgajati čovjeka, zapravo moguće odgajati samog Boga. Evo to se dogodilo Svetom Josipu, a to se zapravo događa, to sam rekao i propovjedi, svakom djelatniku koji s ljubavlju odgaja, on zapravo odgajajući ljudsku djecu, prihvaćajući poput Svetog Josipa kao svoju, on zapravo odgaja Božju djecu. I to je ta veličina i veličanstvenost odgoja, ako se odgoj događa u ozračju ljubavi, požrtvovnosti i iznad svega poslušnosti prema savjesti koja je Božji glas u nama, tako zapravo da se događa onaj veličanstveni proces da sve što volimo postaje naše. Tako da jedan djelatnik u školi zapravo postaje otac i majka svih onih koje odgaja, ako ih odgaja s ljubavlju, i doista to je zapravo ideja vodilja ovih naših škola i ono što mi želimo kao svoj mali doprinos dati budućnosti hrvatskog naroda ovdje u Bosni i Hercegovini, ali i svih onih koji doista žele i dijele s nama ovakav način obrazovanja, odgoja i pristupa prema životu. Mi želimo saznati mnogo, mi želimo postići više onima koji slijede svoj cilj. Nakon svete mise, pjesmom, plesom i glumom proslavili su i ovaj 24. dan škole, a brojni okupljeni gosti mogli su pogledati scenski prikaz dramske sekcije Kad ljubav pobjedi. Riječ je zapravo o predstavi koja prikazuje odnose u modernim obiteljima, kako se neke vrijednosti gube odnos između roditelja i djece. Tako na jedan način pokušavamo to predstaviti svima koji će doći. Ovogodišnji dan škole smo željeli proslaviti pod geslom Kad ljubav pobjedi, a željeli smo se time spomenuti 400. obljetnice od karizme Svetoga Vinka Pauskoga. Naime, u sastavu našeg centra djeluje i srednja medicinska škola u kojoj je evo i žive i rade i djeluju i sestre milosrdnice Svetoga Vinka Paulskog.